Za nama je valjda nikad turbulentnija klimatska i financijska godina u svjetlu više mjesečnih suša te vremenski još duže inflacije koja uz eskalaciju ruske invazije na Ukrajinu sve više podiže cijene energenata, pa tako i svih ostalih proizvoda. U takvom ozračju hrvatski poljoprivrednici provode ovo jesensku sjetvu. Što se tiče jesenske sjetve, ona je sada tek počela u početnoj fazi, ali je stvar u tome što je bila je jako očekivala se gorka i teška. Međutim, ove posljednje kiše koje su sada padale, to je jedino što je pomoglo, jedino zašto valja, to je za pomoć za jesensku sjetvu. Da će biti lakša sjetva, oranje savršeno sad ide, obrada tla je se lako napravi, vrlo brzo. Prema tome, to kiše jedine koje su pomogli, to je za jesensku sjetvu. Kiša, kažu poljoprivrednici, ne bi trebala padati narednih još najmanje mjesec dana kako bi se jesenska sjetva mogla uspješno provesti do planiranog kraja. Uvijek se Hrvatska kretala u nekim gabaritima, nekad godišnje bude više neke kulture, zasije neke manje, na uštrb neke kulture. To, nažalost, je tako uvijek zato što to diktira i otkupne cijene, nažalost, što diktira i jesen ili sjetva, proljetna ili jesenska, a svakako jesenska, ona je početak u agrogodinu. I sada ako je lijepo dobro vrijeme, ako bude to omogućilo, a sad omogućava ovako kako je, vlage ima dovoljno, sve kulture su se skinule, očistile se njiva, sad i postoji mogućnost da se zasije više jesenskih kultura, to jest uljane repice, ona je već, sjetva je njena završena, ali još uvijek se može sijati ječam, pšenica je tek počela i te kulture se i raž se sije, ona se mogu sada povećati pod površinama. Poučeni ovoljetnim, uglavnom gorkim iskustvima, surodima i otkupnim cijenama, ratari istočne Hrvatske još važu kojim se kulturama u buduće više okrenuti. Ja mislim da ni neće uznati količina, svi ćemo u gabritima standardnima ostati, jednostavno zato što je sjeme preskupo, zato što je gnojivo otišlo u nebo preskupo je, a pravi ozbiljni poljoprivrednik, iako će i biti, koji će ove jeseni zasijati bez i zrne gnojiva će zasijati pšenicu, ali ipak oni ozbiljni i siju sa gnojivom, sa dobrom agrotehnikom i oni će ove godine neće ići iznad svojih planiranih površina zato što je gnojivo preskupo. Pitanje hoće li omjer žitarica i uljarica kod slavonsko-baranjskih poljoprivrednika ostati kakav je uglavnom bio u proteklom razdoblju. Omjer žitarica i uljarica, to sam sad malo prije rekao, to diktira jako puno kod poljoprivrednika i cijena i kakva je sad situacija. Ali za sada kako je zadovoljavajući unazad par godina suncokret, on će se vjerojatno dizati neki hektar i dizat će se proizvodnja njegova, soja će stagnirati jer ona je već par godina pala strašno lošo, ove godine će ona biti od najlošijih, da ima površina koje se neće moći ni vršiti. Kukuruz će biti u količinama hektara možda malo više, to sve sad zavisi na uštrb koliko će se stići ove jeseni posijati pšenice i ječma. Ako to bude bilo manje zasijano zbog vremenskih uvjeta, zbog gnojiva, zbog repromaterijala, onda će se to posijati više suncokreta i nešto malo više kukuruza, svoje sigurno manje. Što se tiče pogleda i projekcije agrarnih zbivanja na ovim prostorima u 2023. godini, Zdravčević kaže. Poljoprivreda je činjenica jedna i ona je jasna i glasna od kad postoji ovih prostora i poljoprivrednike i seljaka. To je tvornica pod otvorenim nebom, ona će taka biti, taka će ona i ostati. Cijene našeg repromaterijala divljaju, niko nas ništa tu ne može spriječiti, a cijene se sada nekako malo uskladile sa ponuda i potražnja. To je sad sve pitanje da li je to rat u Ukrajini krivi ili nije, da li je inflacija ili nije, to ćemo vidjeti, ali nadam se da će se to polako sve stabilizirati i da će se postepeno lagano u poljoprivredi dešavati pozitivne stvari.